Srdačno pozdravljam sve sudionike slavlja posvete ove crkve blaženog Miroslava Bulešića ovdje u Valmandonu. Obredom posvete ovaj se prostor, kako to crkva čini od davnina, na najposebniji način izuzima od svake profane upotrebe, a namjenjuje se okupljanju vjernika i slavlju kršćanskih svetinja, kršćanskih otajstava, slavlju Euharistije i sakramenata. Postaje mjesto svetinja te posvećivanje za posvećivanje čovjeka. Jer pravo svetište Božje je svaki čovjek. On je slika Božja, nažalost šestog grijehom izobličena. I sveta otajstva od Krista su crkvi predana zato da po njima, ne svojom snagom nego onom Božjom, s Kristom i u Duhu Sveto obnavlja lice zemlje, to jest obnavlja čovjeka vraćajući mu dostojanstvo sinova i kćeri Božih. Crkva je mjesto svetinja za posvećenje ljudi. Ona je stoga mjesta okupljanja vjernika na slušanje riječi Božje. Čuli smo u prvom čitanju kako se već u Starom Zavjetu Božji narod okupljao na slušanje te riječi. Čitana riječ budi i jača vjeru slušatelja, da bi se oni po riječima današnjeg evanđelja kao istinski klanjaoci klanjali Ocu u duhu i istini. Nakon slušanja Bože riječi, vjernici uslavljaju Euharistije, slave pak spomenčin Kristove muke i uskrsnuća. Spomenčin, to će reći, sjećanje na Kristov čin predanja iz ljubavi za nas i njegovo prisutnjenje pod prilikama kruha i vina. Oltar, to najsvetije mjesto u crkvi, je stol oko kojega se okupljamo kao Božja obitelj. Oltar je žrtvenik na kojem prinosimo žrtvu Kristovu, a u znakovima kruha i vina u bisi prikazujemo Bogu svoj rad i zalaganje, muke i radosti i sav naš život. U oltarove crkve bit će položene relikvije blaženog Miroslava Bulešića. Nastavak je to davne starokršćanske prakse kad se Euharistija slavila na grobovima mučenika, a zajednica vjernika molila je da bi snagom Euharistije i zagovor mučenika mogla živjeti onakvu bisernu vjeru kako su mučenici posvjedočili vlastitom krvlju. Tako će od danas u ovoj crkvi blaženog Miroslava vjernice na osobit način imati pred očima lik toga našeg suvremenog mučenika, čije je vjera i potpuno predanje Bogu i čovjeku bilo iskušano i pročišćeno u vatri muka kao zlato u taljici. Iako je svaki sveta zapača i svaki krštenik obilježen Kristovim križem, to je na sasvim osobit način upravo mučenik, jer mučenik svojim predanjem bez ostatka, sve iz vjernosti i ljubavi, u opraštanju i molitvi za progonitelje, doslovno nasljeduje Kristovo predanje Ocu na križu za spasenje ljudi. Stoga znak križa, urezan u ovaj novi oltar i u ambon, ostaje dakako trajnim simbolom Kristove žrtve iz ljubavi, ali je i simbol žrtve života njegova vjernog učenika, mučenika Miroslava. Mladi Miroslav Bulešić tijekom godina raste i odgoje u sjemeništu u Kopru, pa onda u Rimu. Intenzivno je duhovno sazrijevo i sigurno je pažljivo slušao također one Kristove riječi ko hoće svoj život spasiti, pazići na vlastite probitke i komoditet, taj će ga izgubiti. A tko ga izgubi poradi mene i evanđelja, taj će ga naći. I ono drugu riječ, hoće li tko za mnom, neka se odrekne samoga sebe, neka uzme svoj križ i neka ide za mnom. Odricanje od sebe i svojih sebičnih hirova, nošenje križa u vršenju dnevnih dužnosti i slušanju savjesti, to je kao obrezivanje loze i voćke što omogućava donošenje dobroga uroda. Zanemarivanjem pak toga plemenita biljka postaje divljaka. Bulešić je rado spominjao riječi svoga duhovnika iz Rima o crvenom i bijelom učeništu. Crveno je doslovno proliti krv iz vjernosti Bogu kad dođe situacija ili.
A bijelo mučeništvo, to je ono dnevno odricanje od samodopadnosti, sebičnosti, putenosti, agresivnosti. Da bi se živjelo u vjernosti, ljubavi, služenju Bogu i čovjeku, na što je pozvan svaki kršćanin. Mladi svećenik Miroslav živjet će vrlo intenzivno to bijelo mučeništvo. Ponekad vrlo zahtjevne i naporne dnevne vjernosti Bogu i čovjeku, o čemu o njegovoj duhovnoj borbi s napastima svjedoče stranica njegova duhovnog dnevnika, a na koncu će spremno prosvjedočiti svoje potpuno predanje Bogu u crvenom mučeništvu. Kao mladomisnik u rujnu 43. došoši na župu, našao se u vrtlegu krvavoga rata koji je tada upravo bio zahvatio Istru. On je kao pravi Samarijanac obilazio svoje župljane, tješio, pomagao, intervenirao za odvedene, a kao zauzet pastir on okuplja, poučava, odgaja u vjeri djecu, mlade, odrasle, starije. Na najbolji način vrši svoje poslanje. Ali vrlo brzo stižu lažne optužbe i prijetnje od sektaša. Sjena križa već se nadvila nad mladim svećenikom. On ne izaziva, nego se nastoji dogovarati i postupati vrlo razborito, ali on ne bježi od vršenja svojih dužnosti i kao dosljedan i odlučan spreman je na sve. Već u ožujku 44. zapisuje one poznate retke: "Moj Bože, što se tu događa? Kako je velika tvoja pravda, neizmjerno tvoje milosrđe. Vidiš moju zapuštenu župu, dječicu, majke, sve ljude. Mene, moj Bože, ako tvoja volja poštedi, da budem oruđe tvoje ljubavi i opraštanja. Ako me pa hoćeš k sebi, evo me pripravna. Svoj život i sasvim darujem za svoje stado. Uz tvoju milost, i ako me ti učiniš dostojnim, ne bojim se mučeništva, već ga žudim." A u svibnju te iste godine 44. piše prijatelju svećeniku: "Ovdje životarimo. Vi smo na koncu i nad jamom svi. Mene su bili zastrašili i osudili me ovi naši, poslije su mi se ispričali. Vršimo svoju dužnost, glavno da ne izgubimo glavu za koju bedastoću zemaljsku, već ako treba za važnu stvar nebesku." Sjena križa sve je tamnija. Ni konac rata neće značiti kraj opasnostima. U novoj župi, kamo je premješten i gdje kao mlad, privlačan, komunikativan, sposoban i pun vjere, razvija intenzivan pastoralni rad, doživljava nove prijetnje, ali on ne bježi. "Ako me ubiju, ubit će me za Boga i za vjeru." A onda jedva je prošla godina dana rada na toj novoj župi i već slijedi premještaj za odgojitelje i profesora u sjemenište u Pazin. Iako ga tadašnji zaci sjemeništa pamte i danas samo kao uzornoga i plemenitog odgojitelja i profesora, njegov duhovni dnevnik svjedoče tih dana o njegovim unutarnjim mukama zbog teškoća i problema u radu u zavodu. Osjeća se nesposobnim za to, te ustre u želji za povratkom na župu. Ostaje zapis u njegovom dnevniku iz lipnja 47. dva mjeseca prije mučeništva: "Moj Bože, moja želja da što prije dođem k tebi. Ispunit će se uskoro ta slutnja i molitva toga ljeta 47. kada je kao pratitelj djelitelja krizmi išao po župama srednje i sjeverne Istre. Nakon spriječene krizme u Buzetu, a u jeku prijetnji za sutrašnju krizmu u Lanišću, na upit majke Bogoslova Merlića: "Gospodine, vas je strah?" on će samo odgovoriti: "Samo se jedanput umire." Miroslavovo potpuno i doslovno prihvaćanje Kristova križa zbiti će se sutradan, ali Bog je već na to bio poslije pripravio, on je bio duhovno već sazrio za mučeništvo. Miroslav je tako dovršio svoj život predanja u vjernosti Bogu i čovjeku. Prihvatio je s vjerom i spremnošću žrtvu vlastita života u čvrstoj nadi konačne proslave s Kristom. Gorki križ Velikog petka i za njega će se pretvoriti u znak konačne pobjede i života u slavi s Kristom. Poštovani okupljeni, dok dolazimo u ovu crkvu,
lik blaženog Miroslava Bulešića pred našim je očima blizak i živ. U znaku križa u ovom oltaru, gdje je Miroslavova relikvija, naš blaženik nas hrabri na ustrajnost u vjernosti i zauzetosti na putu života, u prihvaćanju i dnevnih odricanja, pa i križeva s Kristom. Da, istinita je Kristova riječ. Miroslav ju je živio i potvrdio. Tko hoće život svoj spasiti, taj će ga izgubiti. A tko izgubi život svoj pored mene, taj će ga spasiti. Blaženi Miroslave Bulešiću, moli za nas. Amen.